za mene se govori da sam na manjoj razini, normalno sa nekim igračom, neću spomenuti ta imena prezimena, da najbolje funkcioniram s takvim tipovima. Znači, to su samo ljudi od krvi mesa, koji imaju svoj jedan specifičan karakter, koji su svjesni da su bolji od drugih. Što vrlo, za takav biti igrač moraš biti inteligentan. I ovaj, nekad je samo taj karakter, taj jedan moment voljni, koji je kod njih kao upitan, samo ga treba u njima probuditi. Evo, recimo, Petković. Uh-huh. Petković. Svi ga komentiramo, jer moram, jer ovo to tako je. Uh-huh. Ja dobijem pitanje, ja moram nešto reći. Međutim, sjetimo se, u najslabijoj formi je bio ipak ženitba, dijete i tako dalje. Znači, uvijek nešto utječe. Uvijek nešto utječe. Livaj je sada pao. Pa ja smatram osobu da Livaja nije toliko pao. Smatram da je Hajduk igrački pao.